Udruga građana Zrinska garda Čakovec osnovana je 30. travnja 2001. s ciljem očuvanja i promocije baštine slavne hrvatske plemičke obitelji Zrinski, koja je u Čakovcu stolovala od 1546. do 1670. godine. Želja je osnivača udruge da se ne zatre spomen na članove obitelji Zrinski, već da i budući naraštaji u njihovoj domovini i izvan nje časte njihova djela i uče kako se njeguje čovjekoljublje, poštuje obitelj i brani dom, te čuva domoljublje i bogoljublje. 25. travnja 2003. godine dogodio se i prvi javni nastup povijesne postrojbe Zrinske garde Čakovec, upravo u Prelogu. Gardo, stoj! Hajdemo! Gospodine gradonačelniče, povijesne postrojbe postrojene su u čast grada Preloga. Molim da izvršite pregled. Prijava podnio zapovjednik Zrinske garde Mladen Obadić. Povijesne postrojbe! Pozdrav gradu Prelogu! Na vikon živi! Izgire poštano! Osamnaest godina kasnije, Zrinska je garda ponovno prošetala Prelogom uz svoj znani pozdrav. Na vek on živi, kizgine pošteno. Iako je 20 godina u biti ove godine od osnivanja Zrinske garde, na neki način Zrinska garda je punoljetna i to baš danas, jer 25. travnja 2003. bio je prvi javni nastup Zrinske garde i to upravo u Prelogu. Gospodine Bel, predsjednik ste ove udruge, danas 18 godina u radu jedne takve udruge, imate se čime ponositi, imate se na što okrenuti. 20 godina je Zrinske garde kroz tjedan dana, evo i 20 godišnjicu proslavu ćemo ove godine obilježiti, ali čekamo da ta pandemija prođe kako bi mogli pozvati povijesne postrojbe da budemo to veličamo, ali evo na današnji dan je 18 godina kako je postrojba prvi put postrojeno gradu Prelogu, znači postrojba je današnji dan punoljetna, pa smo došli malo velika, ono velika kuća suzanek na oko, a mi u Prelogu. U Prelogu došli smo zahvaliti u stvari gradu Prelogu, oni su nas primili prvi dan i ostali smo prijatelji i surađujemo svih ovih 18 godina, znači evo sad da smo ovaj imali, da je bilo kaštenje malog djeta, sad već bio na fakultetu, ne? 18 godina, ipak
hvala Predlogu, hvala Predlučancima, ima, evo tu su i gospod Šestan, Reš i grad Predlog koji su dali novce za prve odore, znači sve je počelo praktički u Predlogu. Zato smo došli, evo kako sam rekao, kuće suza neko na oko, moramo zahvaliti gradu Predlogu i nadamo se i budućoj dugogodišnjoj suradnji. Svake godine učlanjujete nove članove, novi ljudi se priključuju Zrinskoj gardi. Nekad kad ste kretali, danas koliko je uopće ova postrojba prepoznata u Međimurju prije svega? Pa evo, mi imamo ove sad, prošle godine nismo imali prijem novih članom, opet zbog ove pandemije koja bi inače svake godine bilo. Sad imamo evo 174 člana redovni koji imaju pravo glasa, plus ove drugi koji podupiraju, imamo počasne članove garda, ovom broj danas preko 200 članova. I evo, još uvijek smo otvoreni za sve ko želi pristupiti, ko se tu našao, ko želi pomoći da veličamo Zrinske, da ih vratimo na ono mjesto koje su imali. Evo, Nikola Zrinski uvijek govori, Nikola Zrinski je najzapostavljaniji od svih. On je najviše napravio za Čakovec i kad je on bio Čakovec i palača je bilo u Svatu, gospodarski putevi su se svi otvorili, znači Budimpešta, Rijeka se radilo, sve skupa. On je otvorio prvu knjižnicu u Čakovcu, frater je doveo u Čakovec, izgradio novi Zrin, ratovao je po zimi. Onda smo srušili novi Zrin i onda su na koncu kraja nastradao u Kuršaničkom lugu. Prema tome, njemu smo najviše ostali dužni jer on je njegova ideja koje su bile. On je tražio malo veću samostalnost i neku neovisnost Hrvatske u onda Austro-Ugarskoj. On je tražio da bude triparitetna vlast, znači da bude Ugarska, Austrija i Hrvatska. Ne, mi smo prvo sklapali pakt sa Ugarskom, a Ugarska sa Austro-Ugarskom. Evo, a njegove ideje, mogu reći, su tek ostvarene 95. godine, posle 5.8. posle Oluje. Pa prije svega izražavam veliko zadovoljstvo što je evo, nakon 18 godina opet postrojavanje Zrinske garde Čakovec ovdje u Prelogu. Grad Prelog je ponosan na Zrinsku gardu jer upravo kao što znamo prije 18 godina ona je svoje prvo postrojavanje imala u Prelogu zahvaljujući razumijevanju i grada Preloga i preloških gospodarstva. I zbog toga iskrene čestitke za godišnjicu postrojavanja, čestitke svim onim članovima koji su bili i koji su danas aktivni, koji su ovu Zrinsku gradu održali na ovakvom visokom nivou kao što je to danas. Zahvala svima uz dakako obilje zdravlja, mira i dobra. A na kraju ću samo reći da je Zrinska garda Čakovec i brend grada Preloga. Nakon mimohoda centrom Preloga, ispred župne crkve Svetog Jakova, prijavak je podnesen nad zapovjedniku Zrinske garde Alojziju Šestanu, te prvom zapovjedniku Zrinske garde Mladenu Obadiću. Zrinska garda Čakovec postrojena vama u čast prvog postrojavanja i u čast grada Preloga. Molim, izvršite pregled. Prijavak podnosi zapovjednik Zrinske garde Davor Bratković. Gardo Zrinska!
našoj domovini. Mi kao živi! Izgine pošteno! Zablju! Spremi! Vitezovi moji, pozdrav Hrvatskoj domovini! Pozdrav! A prigodnim su se riječima obratili saborski zastupnik i gradonačelnik Preloga Ljubomir Kolarek te predsjednik Zrinske garde Đuro Beo. Poštovani predsjedniče Zrinske garde, članovi Zrinske garde, prečasni župniče, poštovani građani i građanke grada Preloga, dozvolite prije svega da pozdravimo sve članove Zrinske garde Čakovice. 18 godina je puno i malo. Ali mi, Preločanci, ponosni smo što je Zrinska garda Čakovec svoje prvo postrojavanje imala upravo ovdje u našem gradu Prelogu. Ponosni smo na vas što čuvate veliku tradiciju Zrinskih koja je možda u povijesti čak i zapostavljena. Vi ste brend našeg grada, sada bili ste i ostaćete. Želim vam prije svega uz čestitke za rad, obilje, zdravlja, mira i dobra. Živimo u teškim vremenima. U vremenima korone krize potreba nam je svakome ponosu ponekad i blagi dodir Božje ruke. Ja se nadam da će vama ovaj anđeo taj blagi dodir Božje ruke približiti i da vam donese i vama i svima nama obilje zdravlja, mira i dobro. Sretno vam 18. rođendan. Hvala lijepa. Zahvaljujem gradonačelniku. Evo, zahvaljujem na anđelu koji će nas dalje čuvati, pogotovo ove mlade dečke. I nadam se daljem uspješnoj suradnji. Godina od prvog javnog nastupa u vašem, možemo to reći, Prelogu, sigurno ste na to jako ponosni, a sigurno ponosni kad čovjek ovako pogleda unatrag i svo ono dobro, sav onaj trud koji ste i vi osobno uložili u ovu udrugu. 2001. godine je garda osnovana, nakon dvije godine, 2003. 25.4. ovdje na ovom trgu, trgu Svetog Jakova je garda Zrinska imala prvi javni nastup, prvi prijevak meni su dali kao nadzapovjedniku. Zaista sam presretan da sam sa gardom i uz gardu tih 18 godina. Lijepo je to biti, to je lijepa tradicija, nažalost ove godine pandemija ne dozvoljava veće slavlje, ali bit će i vremena za to. Rekao bih, kod vas posao i zadovoljstvo, s jedne strane vaša tvrtka koja itekako surađuje i sa Hrvatskom vojskom i sa vojskama i policijama širom svijeta, a s druge strane ova povijesna postrojba koja vuče također jednu svoju povijest upravo iz vojske. To ste jako lijepo rekli, naša vojska gaji pobjede velikog Nikole Šubića Zrinskoga. Čak se i vojno učilište zove po tom velikanu i to je jedna velika poveznica. Evo, slučaj je htio da se sve događa u tom našem malom Prelogu. I vojna industrija i prvi nastup Zrinske garde i danas. Lijepo je to. Sve najprije pozdravljam najljepše i dakako čestitam tu punoljetnost Zrinskoj gardi. Da kako da je uvijek čovjeku iskreno zadovoljstvo kad vidi da napor, da vizija je ostvarena. Makar je to drukčije izgledalo kao i uvijek na početku. Ja im čestitam, zahvaljujem i da kako da im želim napredak. No, pred crkvom smo, u uskrsnom svom vremenu, ja sam svećenik, ne mogu drugo ne reći nego da zrno koje je bačeno, kao što je Isus natumačio, istina na neki način propada, ali je poraslo i raste. Da kako da moram biti daleko u prošlost, u tu časnu, hrabru obitelj Zrinskih. Jel? Oni nisu žalili sebe, to zrno njihovih života je propalo, tak se nekima činilo, jer su silom išli na njih, ali vidimo da je Božjom pomoću i njihovom vjerom ostvarilo i danas se ostvaruje njihova vizija i misao da je borba za hrvatski narod zaslužila i da je na svoj način nagrađena. Evo, to gledamo uvijek i svakog dana u ovoj postrojbi Zrinske garde.
možda je premalo poznato i trebali bi povjesničari istražiti da je s ovoga trga, ispred ove, ne ove crkve, nego prijašnje crkve, krenuo jedan odred u dalekoj onoj povijesti prema Sigetu. Jedan dio zrinskih junaka su s ovoga područja potekli i otišli. Isto tako, u onoj revolucionarnoj 1948. godini, drugo krilo Jelačićeve vojske je isto odavle krenulo. I zato je meni drago da ovdje stoji spomenik hrabrom tom Leonidi Hrvata Zrinskom Nikoli Sigetskome, evo i našem banu koji se probudio, neka nas čuva i dalje, evo Josipo Zrinskome. Nek živi, nek raste, kažu Latinci, floreat, vivat floreat, jel nek živi cvate ova naša domovina i s njima Zrinska garda.